Dragi gledatelji, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Večernji TV-a. U goste nam je stigao europarlamentarac Ladislav Ilčić. Gospodine Ilčić, dobar vam dan. Dobar dan i hvala na pozivu. Pa evo, za početak imate svoju listu, vlastitu listu sad za Europski parlament. Niste više na listi sa Hrvatskim suverenistima. Možemo li govoriti o razlazu? Pa dobro, ja sam izašao iz Hrvatskih suverenista, nisam se slagao s nekim njihovim strateškim potezima, ali ova nezavisna lista je u stvari jako dobra prilika. Zato što kad ste u stranci niti ne trebate skupljati potpise za kandidaturu, a kad idete sa nezavisnom listom, onda vas to u stvari tjera da zovete ljude, a angažirate. Moram priznati da je odaziv bio odličan. Dakle, mi smo trebali skupiti 5000 potpisa, skupili smo skoro duplo više, zapravo vjerojatno i duplo više jer su još danima nakon toga dolazili potpisi. Jer znate, kad vi zovete nekog, pa onda on nekog drugog i tako dalje, dođe do nekog lanca i onda ti koji zadnji čuju onda najkasnije pošalju potpise. Ali to je ljepota demokracije, da se ljudi koji nemaju nikakav stranački interes, ništa bilo, dakle oni se angažiraju zato jer su onome što sam ja zastupao u Europskom parlamentu protekle 3 godine, pronašli, prepoznali ono što se njima sviđa, ono što oni žele u politici, tako da me to jako motivira i jako mi je to drago. Koga ste onda sve okupili oko sebe na toj listi? Pa imamo 12 odličnih ljudi, evo spomenut ću samo Matoša Mundića koji je na 3. mjestu, on je inače predsjednik Skupštine Splitsko-dalmatinske županije. Moram reći da je to stvarno onako, ajde da kažemo, taj sekularni pojam, sudbina me navela na njega, odličan političar, već dugo nisam surađivao s nekim tako dobrim i tako zrelim i sa jasnim sustavom vrijednosti i sa iskustvom. A tu su i brojni drugi ljudi koji su sa mnom surađivali u proteklim godinama, ali naravno istog vrijednosnog sustava. Ima dosta mladih ljudi koji su se angažirali. Ja sam organizirao protekle 3 godine političke akademije. To je bilo 4 ciklusa u kojem su mladi ljudi dobivali temeljna znanja iz politike, iz različitih grana politike, ali i sposobnosti, vještina javnog nastupanja. Tako da super, baš dobra atmosfera. To što ste već eurozastupnik, kandidirate se ponovno da uđete u Europski parlament, je li to otegotna okolnost ili olakšavajuća? Olakšavajuća, zato što ljudi mogu jednostavno vidjeti što sam ja već radio. Za razliku od mnogih drugih koji vidim da niti ne znaju uopće čemu Europski parlament služi, pa svašta pričaju kao svoj predizborni program, samo ono što ljudima lijepo zvuči, iako vjerojatno ni ti ljudi ne znaju točno koje su ingerencije Europskog parlamenta, pa koriste tu situaciju. Ali u mojem slučaju ipak oni mogu vidjeti točno kako sam ja nastupao i što sam postigao. I recimo tu moram spomenuti i ribare. Mislim, to je takva srdačna podrška, svaki dan mi šalju poruke i mislim da je tu jako velik broj ljudi koji su prepoznali dakle, da sam ja njih i kao prvo znao saslušati i njihove stručnjake dakle, iz ribarstva, ali onda i hrabro zastupati njihove interese, što nije lako. Znate, jer Europska komisija vrlo često nastupa šablonski. Ona bi htjela napraviti ista pravila za Finsku, Nizozemsku i Hrvatsku, gdje je potpuno drugačije ribarstvo. Dakle, opće, tradicijski smo razvili drugačije alate, a i okolnosti su drugačije, znači od reljefa, otoka i tako dalje. Tako da tu ima puno grešaka Europske komisije, Europskog parlamenta i sad su ribari jako zadovoljni s onim što sam uspio napraviti i otvaranje mediteranske uredbe i uopće zaustavljanje GFCM-a. To su sad malo teže teme o koje bi nam trebalo puno vremena, ali izrazito važne za ribare. Koliko ste sigurni u svoj ulazak, odnosno, imate li kakve informacije s terena? Pa teško reći, ja sam novi kandidat, znači nema, činjenica je da recimo i prošli put kad smo išli na izbore, su nam sve ankete davale 3-4%, čak neposredno pred izbore, a mi smo dobili 8,52%, tako da iz ne znam kojeg razloga ankete nama uvijek daju manje i to oni kao kažu margina je 2,75%, a mi smo dobili, dakle, umjesto 3 mi smo dobili 8,52, a one liste koje su prelazile prag, kao po anketama nisu prošle prag prošli put. Tako da čudne su tu relacije, tako da ne bi se htio miješati, ali u svakom slučaju bitna je ta podrška ljudi na terenu.
Evo sada po nekakvim nezvanim istraživanjima ono što najviše muči Europljane su migracije i ratovi oko nas, dakle Ukrajina, Izrael. Što biste rekli na to, odnosno koje su nekakve glavna pitanja koja muče Europljane? Što biste vi rekli? Ajde prvo da samo kratko spomenem zeleni plan i prosvjede poljoprivrednika. Naime, tu su Europska komisija je namjerno smanjila poljoprivrednu proizvodnju za 20%, kao da ćemo mi 20% manje jesti, što naravno nije bilo tako, nego smo mi jednostavno nadoknadili taj manjak hrane uvozom iz trećih zemalja koji imaju niže razine ekoloških standarda poljoprivredne proizvodnje, tako da u stvari smo mi na neki način i naštetili planetu ako smo proizvodnju preselili tamo, jel? A naravno da su na taj način doveli europsku poljoprivredu u tešku situaciju i sve nas, dakle žrtva su svi europski građani zbog visokog rasta hrane. To je recimo primjer iz poljoprivrede vezano za zeleni plan, slični su primjeri iz energetike gdje su zatvarali te nuklearne centrale iz ideoloških razloga, a nedovoljno brzo ustanovljavali ove alternativne izvore poput solarnih panela i vjetroelektrana. A kad to sve stavite u kontekst i sad dolazim polako i do tih migracija, u taj koncept tih lijevih politika gdje sad ne predstavljaju problem samo krave, nego sad i ljudi. Znači oni sad kažu da mi ne bismo smjeli imati više djece zato što svako dijete proizvede 50 tona CO2 godišnje. Dakle, oni otvoreno sad zastupaju taj antinatalizam. Ja sam naravno veliki zagađivač jer supruga imamo 6 djece pa sam se našao dosta pogođen tom njihovom kritikom, ali hoću reći to je sve neodrživo. Znači to jedan potpuno pogrešni pogled na svijet i politiku i kao posljedica toga i tih društvenih koncepta su došli u stvari migracije. Jer da mi imamo dobar natalitet u Europskoj uniji, onda bi migracije bile puno manje. Dakle, uvijek je to kao ona nekakva razlika tlaka. Imate visok i nizak tlak, tamo gdje imate visok jednostavno prelazi prema tamo gdje je tlak niži. Ne? Tako da tu je problem sa migracijama. Tu je osnovni problem sa migracijama nedostatak radne snage. E sad, kad su oni ustanovili treba nam više radne snage, onda je bilo pitanje kako će oni sprovesti te migracije. To su proveli na potpuno iracionalan način. Znači, mi imamo toliko ilegalnih migracija. Mi praktički ispadamo, moram priznati, blesavi. Dakle, ti migranti svi ispadaju spretniji od nas, kako oni nas nasamare da svi uđu u konačnici. Jel? Tako da, to je problem. Mi bi trebali imati puno čvršće granice i laž je da ne postoje koncepti sa 0 ilegalnih migracija. Pogledajte Australiju, dakle ima 0 ilegalnih migracija. Samo treba donijeti jasnu odluku temeljenu na zdravom razumu. Dakle, da nema ilegalnih migracija. Ratovi? Ratovi isto, dakle posljedica, ajde kažemo recimo ajde da sad ovo najfriškije što je u Izraelu, jel? Znači mi sad tu imamo, zaboravlja se stvari da je Hamas prvi napao. I sad kad se nudi recimo solucija sa 2 države, prvo bi trebalo pitati Palestince prihvaćaju li oni to soluciju. Jer danas svi ovi ljevičari po Europi, sad vidite recimo Sanchez u Španjolskoj, Norveška, Irska, znači svi oni vam sad nude to rješenje dvije države, a prvo bi trebalo pitati Palestince, pazite oni kao zagovaraju Palestinu. I sad bi trebalo pitati Palestince žele li oni to rješenje 2 države, jer oni to ne žele. I to čak ne samo Hamas, nego i Fatah. Znači, Mahmud Abbas ne želi 2 države zato što oni jednostavno ne žele priznati Izrael. I to je temeljni problem. Što bi oni htjeli Izrael uništiti i što bi htjeli sve Židove raseliti. Dakle, to je temeljni problem. Dakle, prvo bi trebalo pitati Palestince slažu li se oni sa konceptom 2 države. Kad se oni slože, onda mi možemo razgovarati opće o tome kako Palestinu priznati, što u konačnici mislim da mora biti solucija, tako je rekao recimo Jeruzalemski patrijarh. Ali, pazite, Hamas je teroristička skupina. Znači, oni su povezani sa Hezbolahom, sa Iranom. Dakle, oni su ti koji uzrokuju sve islamističke, ne sve, ali velik broj islamističkih terorističkih napada u Europi. Tako da, oni su problem za nas i za Europu. Koji je po vama najveći problem, osim recimo ovih već spomenutih? Pa ja ću se vratiti na demografiju. Dakle, mi imamo, a demografija, ljudi uvijek kad spominu demografiju onda govore ili o migracijama ili o novcu za natalitet. Dakle, malo ljudi ima djecu zbog novaca. Dakle, većina ljudi ima djecu zbog toga što je to u skladu s njihovim svjetonazorom, sustavom vrijednosti.
A danas taj sustav vrijednosti, otvoreno ću reći kršćanski sustav vrijednosti na kojem je nastala europska civilizacija i kultura, se ignorira. Znači, mi imamo situaciju da se sad nameću ti nekakvi čudni društveni koncepti, promjena spola, LGBT, ne znam, u krajnjoj liniji ljudi su gledali Eurosong ove godine. Vidjeli su kakvi se društveni koncepti nameću u Europskoj uniji. To je to. To mi doživljavamo u Europskom parlamentu svaki mjesec. Pazite, mi imamo situaciju da recimo islamisti u Nigeriji ubiju 160 kršćana, samo zato što su kršćani. Mi to predložimo iz konzervativaca da to dođe na dnevni red, da se pokuša recimo u trgovinske ugovore koje Europska unija sklapa s tim trećim državama, ugraditi da se mora štititi život svake osobe, da se svako ubojstvo mora sankcionirati, da se moraju štititi vjerske slobode, kršćana i tako dalje. Ne. Europska unija to miče na stranu. To uopće ne zanima, nego što stavlja u te trgovinske ugovore. Da te zemlje moraju ugraditi pobačaj i homoseksualne brakove. Razumijete, mi smo smjer razvoja Europske unije, ne mi, naravno, evo i glasam protiv toga, ali Europska unija je potpuno skrenula sa svojeg smjera na kojem je nastala Europska unija i na kojem je nastala sama Europa i civilizacija i kultura, i skrenulo je jedan potpuno pogrešan smjer. I zato ovi izbori su u stvari jedna velika prilika da se taj smjer popravi. Samo te promjene ne mogu donijeti političari koji su donosili ove dosadašnje pogrešne politike. Jer kad govorimo o lijevim politikama u Europskom parlamentu, te politike nije donosila samo ljevica, nego oni koji sebe nazivaju centrom i koji sebe nazivaju desnim centrom. Dakle, velik broj njih su donosili u stvari lijeve politike. Znači, mi za te promjene trebamo ljude koji imaju jasan sustav vrijednosti. To je prvenstveno važno i prvenstveni kriterij kojim bi se glasači u stvari trebali voditi ako žele te promjene. Ako žele da Europska unija ovako ide, pa evo nekakvi europski novci, pa neko nečemu, pa kupimo neki stroj od 700.000 eura, hvalimo se kako smo povukli novce iz fonda, a taj stroj 2 puta godišnje nešto napravi. Znate, to je bez veze. Znači, nama treba niža razina države, niža razina Europske unije, više ingerencije nacionalnih država i povratak jednom tradicionalnom sustavu vrijednosti. Europska unija i Hrvatska. Koliki faktor je Hrvatska unutar Europske unije po vama? Pa to je činjenično 0,8% ako sam točno rekao, tako da recimo ovaj smjer pak centralizacije Europske unije u kojem sad ta ljevica, ali i IPP u velikoj mjeri, žele centralizirati Europsku uniju. Znači sve na Europsku komisiju, na Europski parlament, a maknut vijeće u kojem su predstavnici na stranu, jer u vijeću sad imamo znači potrebu jednoglasnosti, odnosno svaka država može staviti veto na sve važnije odluke. I sad bi to ljevica htjela izbrisati. Pazite, i naši SDP-ovci su glasali za to. I Walter Flegel. To je katastrofa. Mislim, to je čak i Milanović rekao da je to čin veleizdaje. Zato što ako idemo na kvalificiranu većinu, ako maknemo tu potrebu jednoglasnosti i ukinemo mogućnost veta, ko će trebati Hrvatsku? Pa mi imamo samo 0,8%, pa sve će se odluke, svačka će se većina moći donijeti bez Hrvatske koja je tamo 0,8 negdje na stranu. Dakle, to bi potpuno obezvlastilo Hrvatsku i to nije Europska unija u kojoj smo mi odlučili ići. Mi smo glasali da uđemo u Europsku uniju kao zajednicu ravnopravnih naroda, a ne kao nekakvu super državu u kojem ćemo se svi stopiti u nekakve europske građane bez identiteta i u kojem će druge nacije, znate, druge nacije vam nemaju milosti. Njemci će raditi za sebe, Francuzi će raditi za sebe, svaki će raditi za sebe. I ako mi nemamo tu snagu u vijeću koju sad imamo, Hrvatska će loše proći u Europskoj uniji. I zato taj smjer, te centralizacije je izrazito loš generalno, a pogotovo loš za Hrvatsku. Mislite li onda u kojem smjeru će zapravo ići Europska unija? Hoće li se zaokrenuti u desno, kako kažete, ili kako vidite? Hoće sigurno. Dakle, prema svim istraživanjima mi imamo konzervativni val koji je tu ne sad, ajde kažemo, zbog toga što smo mi, ne znam, lijepi, dobri ili krasni, nego zato što zastupamo ispravne ideje, zato što zastupamo zdravorazumske stavove. Dakle, ovo što smo sad gledali u Europskoj uniji je bilo nametanje nekakvih čudnih ideologija
koje utječu na gospodarstvo, odmah da kažem. Dakle, mi smo recimo u Europskom parlamentu donosili odluke da političari će odlučiti da sve firme, pazite, na koje su na tržištu, koje trebaju se boriti za opstanak kod konkurencije, moraju u svojem, upravnom vijeću imati toliko žena, toliko homoseksualaca, toliko biseksualaca, da se rodne kvote popune. Dakle, to je toliki opterećenje, dakle, administrativno, u kojem su ti političari mislili da oni mogu potpuno upravljati biznisom, znači onim koji stvaraju u stvari dodatnu vrijednost, da su taj biznis u stvari uništili. I danas, recimo, njemačko gospodarstvo već dugo nije bilo u tako lošoj situaciji kao što je danas. Dakle, jako to utječe, imate u Americi kažu go woke, go broke. Znači, ako ćete ići na te woke kulturu, znači te ljevičarske koncepte društva, bankrotirat ćete kao država. Dakle, to je jednostavno, bez obzira jel su naši slušatelji lijevo ili desno orijentirani. Kad se dođe do konkretnih politika, jednostavno se vidi što je dobro i što je korisno za društvo i što nije korisno za društvo. I to je temeljna podjela. Evo sad na zadnjim parlamentarnim izborima smo svjedočili skoro pa rekordnoj izlaznosti. Očekujete li da će se to preliti nekako na europske izbore? Do sad nije bilo, ajmo reći, toliko zainteresiranosti za europske izbore. Kako ljude potaknu da izađu? Ja se naravno nadam što većoj izlaznosti. Mislim, pa u Europskom parlamentu mi donosimo odluke prema kojima se kreiraju 70-80% hrvatskih zakona. Znači, meni je smiješno kad Hrvatski sabor raspravlja o migracijama. Mislim, činjenično da kako će raditi Frontex, kako će biti izgledat granice, što se smije, što se ne smije. O tome se odlučuje u Europskoj uniji. Da ne govorimo o poljoprivredi u kojoj ide gotovo polovina europskog proračuna i tako dalje. Naravno da bi ja rado da Hrvatski sabor ima veće ingerencije, ali sad je takva situacija i sad je jednostavno Europski parlament važan. Što god tko misli o tome, on je važan. Tamo se donose ključne strateške odluke za cjelokupnu Europsku uniju, pa tako i za Hrvatsku. Sad, ja ću reći i to da je Europska unija sama kriva što je izlaznost tako niska. Zato što se oni zatvaraju taj, kako kažu, Brussels bubble ili briselski mjehurić, i oni se pokušavaju odmaknuti što više od ljudi, znači kako bi, da kratko kažem, što lakše muljali. Znate, jer kad političari se odmaknu od ljudi, kad donose odluke da ljudi niti ne razumiju što oni rade, a to je upravo situacija sa europskom politikom. Dakle, imate većinu Europljana koji uopće niti ne znaju kako Europska unija funkcionira, ko tamo donosi odluke, kako se te odluke provode i tako dalje, a to nisu krivi ljudi. To su krivi upravo oni koji žele tu centralizaciju, to su vam ljevičari. Dakle, znači oni guraju svu moć u Brisel. Zašto? I naravno, zato jer njima paše, dakle, ta jedna oligarhija. Njima paše oligarhija u kojem oni kao ekstra klasa, znači mi političari najbolje sve znamo, mi ćemo vas ovce voditi kamo vi treba. Dakle, nema tu slobode. I to nije moja interpretacija, da budem odmah jasan. Dođete u Europski parlament i vidjet ćete ko koristi taj rječnik. Znači, ko koristi rječnik, svi moraju, mi ćemo odrediti, tako da je. Taj rječnik dolazi sa ljevice. A sa desnice dolazi, dajte više slobode tržištu, dajte više slobode državama da svaka odluči kako želi i tako dalje. Dakle, prostor slobode je na desno. A što biste onda rekli kad spominjete puno Europljana ne zna što se zapravo događa u Briselu? Ima i komentara da se zastupnici zapravo žele ući u Europski parlament zbog visoke plaće i zato jer niko ne zna što tamo se zapravo radi. Ja se što biste rekli na to? Pa ja se u velikoj mjeri slažem s tim. Dakle, postoje zastupnici koji to zaista i rade. Pa mi na plenarnom zasjedanju koje imamo jedan tjedan jednom mjesečno, po 100 zastupnika ne dolazi uopće ni tamo na glasanje. Ne? Dakle, zaista ima zastupnika koji tamo dođe i ništa ne rade. Ništa ne rade. Dakle, ali ja bih rado zaista, evo, ja imam na web stranicu ilcic.hr i kad ja sad izbrojim sve konferencije, politička akademija, samo ovdje u Hrvatskoj, susrete s građanima, aktivnosti u parlamentu, konferencije vani i tako dalje, sve što sam ja radio. Onda, znate, nekad ja sam sebi ispadam, kako bi mi Zagorci rekli, bedak, ne, koji tak puno radi a sad ljudi opet će glasati po tome što će SDP reći mi ćemo vam osigurati veće plaće. Pa ko će osigurati veće plaće? Pa jel Europska unija ima budžet kojim će određivati plaće? Pa nema.
Pa plaće u Hrvatskoj određuju kao prvo poslodavci. Čak ni država nema mogućnost, ok, država ima za državne zaposlenike mogućnost određivanja visine plaće. Ali i te plaće može dati toliko koliko se poreza sakupi. Mislim, to je toliko ponašanje kao da ti novci od nekud dolaze, niko ne zna od kud dolaze, ali samo kako će se dijeliti. A kako će se ti novci zaraditi? Pa o tome je ključna stvar. Pa isto kao u kućnom budžetu. Ako zaradiš više novaca, onda više možeš i potrošiti. Ali prva informacija koju trebaš biti da viš koliko si, kao obitelj, koliko ste zaradili. Dakle, mislim, tako je i u svakom budžetu, i nacionalnom i europskom. I mene, moram priznati, dosta smeta ta jedan socijalizam koji je sve više prevladavajući tamo. Jer mislim, opet se propagira kao političari će odrediti da pravedno dijele. Pa toga smo se naslušali u Jugoslaviji. Ne? Ali kako je završilo? Oni su tumačili da je komunizam najpravedniji sustav za radnike, ali nismo vidjeli ni jednog radnika iz Švedske ili Njemačke koji bi dolazio u taj pravedni komunizam u Rumunjsku ili u Bugarsku. Ali smo vidjeli puno radnika koji su iz tog, nazovi, pravednog komunizma bježali na slobodno tržište na zapad. Dakle, jednostavno to je povijesno dokazano da ti koncepti u kojem političari odlučuju i upravljaju tuđim novcem pravedno navodno, da je pogrešan. On je neučinkovit. Dakle, to je jednostavno krivo. Ne znam kako drugo da kažem, ali jednostavno mi bismo trebali na povijesti učiti i uzimati one koncepte i ekonomske i poljoprivredne, ali i društvene koncepte koji donose rezultat. Pa, da kažem, briga za gledatelje bi moglo biti baš briga zašto supruga ja imamo 6 djece. Pa gledajte, ja sam vjernik, meni to nešto znači i ja zbog tog sustava vrijednosti imamo više djece. Ali za gledatelje je to potpuno irelevantno. Ali bi im moglo biti drago što mi imamo djece. Ako sam ja pošten zbog toga što vjerujem da postoji Bog, pa baš briga gledatelja zašto sam ja pošten. Njemu je važno da sam ja pošten. Dakle, ljudi bi trebali biti pragmatični, a ne sad na neki način ja sam lijevo orijentiran zato jer ga je neko uvjerio da je lijevo orijentiran pa glasuje za te lijeve politike i lijeve političare koji evidentno donose loše rezultate. Tako da, mislim, evo, ja se toplo nadam da će i to iskustvo mojeg rada u Europskom parlamentu, ali i opće praćenje politike pomoći ljudima da ipak biraju dokazane vrijednosti. Evo, ovime smo stigli do kraja. Hvala vam još jednom na dolasku. Hvala vama na pozivu. Vama, dragi gledatelji, hvala na pažnji. Do idućeg digitalnog susreta. Doviđenja.